Trending. Šta je to? Mi smo u trendingu. Radove misle u trendingu. Bit ćemo u trendingu. U trendingu. U trendingu. Trendi? Što je trending? Trending. Mi smo u trendingu. Evo nas, ponovno smo u trendingu. Ja sam Paola, sa mnom su Lora, Jakov, odnosno svi osim mi jer je dobitnik Ruže uzeo zasluženi godišnji. I ne zna kakvog gosta propušta. S nama je danas miljenik svih generacija na Instagramu i TikToku, koji svojim videima zapravo dovodi do suza, ali pruža i tu edukativnu stranu. S nama je Andro Anić, poznati pod Hej Andro, pa ću ja samo reći hej i dobro nam došao. Hej u trendingu, hvala na pozivu. Evo, krenut ćemo malo od tebe. Čisto, ti si završio novinarstvo, tu si krenuo baš na HRT-u, pa si se prebacio u druge medijske kuće. Kako si zapravo od tog novinara postao tiktoker, to je kako usklađuješ sad novinarstvo i tiktokerstvo, influencerstvo? Da, ovo je jako zanimljivo pitanje jer je sve krenulo iznimno spontano. Zapravo će sad za manje od mjesec dana biti godišnjica cijelog tog mog projekta. Mislim da je rezultat toga zapravo akumulirana neka kreativnost u glavi koja se motala u tih mojih novinarskih dana. Jer svaki put kada negdje radite u novinarstvu, uvijek kad odete s posla imate nešto u glavi što baš želite i objaviti, imate neku ideju. A ja nikad nisam imao taj neki projekt sa strane, uvijek sam negdje radio na nekom radnom mjestu stalno ili na televiziji ili u nekim drugim institucijama. I prošle godine u tom 5. mjesecu, to je bilo 25. je meni došla ideja da ja jedan vikend sa prijateljicom otvorim i zaista krenem raditi na tom TikToku. Pratim sve što se događa na TikToku, aktivan sam na društvenoj mreži, zašto ne bi se ja stavio u poziciju kreatora i tada je meni to bilo iznimno čudno. I sad iz ove pozicije mi je isto čudno kako tada još nisam započeo od kad je to postojalo. I s prijateljicom mi smo pojeli ručak, točno se sjećam tog trenutka i bili smo toliko prejedeni i nije nam se ništa dalo i odjednom sam ja otvorio TikTok i ja kažem, evo mi snimiti neki TikTok. I sjećam se točno prva 2 videa, oba su otišla viralno unutar 48 sati. To je onda krenulo i nije se evo do danas će zaustavilo. Jel te onda kao smeta kad te ljudi nazivaju influencerom, jesi ti kao primarno novinar? Pa i da i ne, mislim da svako ima neke, ajmo reći 2 uloge ako se bavi dvama poslima, sa 2 posla. U mojem slučaju je to znači novinarstvo ili zapravo iza kamere s obzirom na rad kao producent, a drugi posao je ovaj na društvenim mrežama, onda je to influencer, content kreator sadržaja, znači ima više tih naziva. Ja bih rekao isto ako neko ima neki hobi, recimo vrtlarstvo, ta osoba ako radi u banci, on je bankar i vrtlar. Tako sam ja novinar i content kreator, iako je to vrlo usko povezano i slično, ali da, imam evo... Znači, ali taj content kreator to više nije kao hobi, nego je zapravo posao. Pa je, moram priznati da mi sad zapravo više vremena oduzima upravo taj projekt i sad razmišljam kako ću u budućnosti uskladiti svo to vrijeme, jer svi ti projekti koji stižu, sve neke ideje koje želimo ostvariti, one zahtijevaju jako puno vremena. I to sad prolazi iz full-time joba u 2 full-time joba, a dan ima 24 sata. Da. Tako da ostaje 8 sati i negdje ste mora ispavati. Predstavlja ti to ponekad neki pressing? Da moraš objaviti nešto i... To mi je predstavljalo i to vrlo nedavno, jer kad netko ima kontinuitet kao što sam ga ja imao, užasno je izazovno imati taj kontinuitet cijelo vrijeme. Vi uvijek morate, ja osobno pazim na to da budem iznimno aktualan, da pružim mojim pratiteljima neku vrijednost i da to u krajnjoj liniji dobro izgleda. Mm-hmm. I kad taj kontinuitet traje, onda kad on jednom stane i kad se neki video, kad baš video, ja to kažem, iz roka, onda je taj video najbolji. Kako napraviti sad bolji od tog najboljeg? To je strašno izazovno i meni je osobno nekad prije nekih 2-3 mjeseca kad sam radio zaista svaki dan videa, u jednom trenutku mi je malo i bilo previše toga koliko proizvodim i sad sam shvatio da mi je lakše napraviti 2-3 bombastična videa tjedno ili čak unutar 2 tjedna nego svaki dan ispucavati nešto novo i neće publika nestati niti će netko prestati biti lojan, da pače mojoj publici ja mislim da je odgovara kontinuitet da ja ne objavljam svaki dan. Mm-hmm. A kako crpiš se ideje? Ideje crpim na jako zanimljiv način, uglavnom promatranjem. To je najčešće pitanje koje dobijem, otkud ti sve te ideje?
ja sam netko ko sve obzervira, prati, iznimno sam vizualan tip i većinu ideja uglavnom crpim isto iz medija, što znači da sam na sve strane informiran i te ideje iznimno spontano dolaze. Dakle, to može biti nešto što sam vidio, nešto što mi je netko rekao, nešto što se jednostavno nečemu priča, ali kada nešto saznam, pokušavam to istražiti do maksimuma i onda isproducirati iz toga neku priču, neki video, neki projekt i pokušavam da to bude zaista autentično, da to ne bude nešto što je neko već radio ili ako je to tema koja je, ne znam sad, aktualna, da to ne bude obrađeno na način u koji bi obradili drugi. Tako da, to je možda taj neki iskon. Sadržaj ti je zapravo stvarno raznolik i urnebesan. Hvala. Imaš li možda osobno neki najdraži video? Joj, previše ih je. Da, najdraži videi su ovi vjerojatno koji su me pod navodnicima proslavili. To su ili onaj story time o stativu koji je ovdje ispred nas, ili oni prvi videi humoristični o odlasku u dućan, u trgovinu, o kupovanju. Ali zanimljivi su i ovi videi gdje sam otkrio da postoje neki hobi kojima se možemo baviti poput geocachinga i sličnog. Ne mogu nijedan video izdvojiti kao najposebniji, svaki mi je jednako drag i onda uvijek kad ovaj zadnji bude najbolji, onda njega najviše mrzim jer je bolji od ovih prošlih. Rekla je Paula da imaš puno koja ti je najdraža tema? Kao znam, imaš osim tog zabavnog sadržaja onaj edukativni. Šta ti je draže snimati? Pa zadnje vrijeme mi je draže snimati edukativnim, isključivo zato što mi je povratna informacija od pratitelja zanimljiva. Mislim da moja krilatica zapravo cijelog profila je dnevna doza svega. Znači u to svega spada i informiranje i zabavljanje i neki tako drugi sadržaj. Meni je osobno jako zanimljivo raditi neke intrigantne teme koje još nema kod nas ili koje su tek stigle i onda se ljudi začude, ali to zaista postoji, ja to nisam znao. Taj efekt kada netko nešto nije znao ili kada je saznao od mene, jer uz krilaticu dnevna doza svega, druga krilatica je ovo još niste vidjeli, onda mi je zaista kada je to opravdano da netko nije vidio, baš mi je osjećaj pozitivan i ta reakcija pratitelja mi je iznimno draga. Mogu ja samo kratko. Dobili smo 90 stupnjeva. Ne, dobili smo pitanje, su i dečki u emisiji danas, da, jesmo u emisiji smo, iako ne bi trebali biti, ali evo, i da se ubacimo s kratkim pitanjem, dakle, ti tvoji videi izgledaju jako zabavno, naravno, i pretpostavljam da ih je zabavno i snimat. No, jel gube tu neku zabavu kad ih se moraš forsirat, snimit, kad se vratiš s posla, misliš kao ne da se snima? To je isto jedna stvar koja ima veze sa pitanjem koje ste mi vi postavili, a to je da ja niti jedan video ne snimam kada nisam u tom morat ću reći nema druge riječi. Pokušavam isto uhvatiti, naravno tu igra toliko puno uloga od svjetla do kada snimam, ja pokušavam snimati preko dana da dobijem to danje svjetlo, ali kada dobijem, ja zaista nekad dobijem inspiraciju prije spavanja i ja bi to odmah odglumio iz kreveta, ali ne mogu. Ne pokušavam to siliti, ja imam nekog, ajmo reći, dramskog iskustva od prije, jer sam bio u ZKM-u kao glumac 12 godina u dramskom učilištu i onda imam taj neki pa ja bih nazvao to možda prirodni izričaj u dramskom tom svijetu, ali naravno da je teško ući u ulogu. Ja nekad doma, mislim, moji susjedi, ja ne znam što oni o meni misle, ja kad krenem u moju dnevnu sobu pretumbavat i raditi neke scenografije od toga, oni se mislim preko puta samo križaju šta je sljedeće, jer ovo sad ide u ekstreme, ali da, trebam ući u tu ulogu, ali onda krenem sam sebe nasmijavat i mislim da mi je lakše onda u tome da ne budem fake i da to ne izgleda plastično. Koliko traje snimanje jednog TikToka? To ovisi. Uvijek mi je fascinantno da su najgledaniji videi snimani najkraće, što je najgore, jer onda taj trud zapravo nije uzaludan, ali prosjek je nekih 2 do 3 sata. Ovisi o videu. Neki videi se snimaju u eksterijeru, znači vani, onda su oni možda, ajmo reći, kraći zato što su to samo isječci koje moram snimiti, ali ovi interijeri su uglavnom 2-3 sata. To je neka. Na koliko nama treba, da. Misliš li da TikToku ponekad fali te doze kreativnosti, tih nekih zabavnih, ali edukativnih videa? Mislim, isto smatram da treba jako paziti na autentičnost, da je to važno i da se treba poštovati kada netko ili sa nekom idejom ili nekim izričajem, dosjetkom ili nečim izađe u javnost, jer
ta osoba je prepoznata po tome. Meni se dogodilo u više slučajeva da ljudi pokušavaju iskopirati neki narativ, naravno da društvene mreže imaju svoje slobode i neki stil izražavanja, ali vi imate situaciju u kojoj mladi već sada imaju tu količinu medijske pismenosti gdje raspoznavaju je li netko autentičan ili nije. Meni često znaju prilaziti čak i srednjoškolci i kažu ti si baš autentičan. Onda kad ja čujem od nekog ko ima 16, 17, 18 godina da koristi riječ autentičan, meni je to baš fascinantno i drago da ljudi imaju takvu neku razinu medijske pismenosti da mogu raspoznati sadržaj koji je autentičan, ali mislim da na našoj sceni isto tiktokerskoj postoje jako autentični i ljudi i priče i projekti koji isto imaju neku dobru, kvalitetnu vrijednost za cijelo naše društvo. A tiktokeri kao zapravo imaju dosta utisaka na mlade, kao što god oni rade, to će se odraziti na jedan ili drugi način, jer misliš da oni dobro iskorištavaju to, kao da pozitivne stvari promoviraju. Sad sam u zadnje vrijeme vidjela dosta influencera, uključujući tebe, koji ste promovirali da kao treba izaći na izbore. I misliš da dobro to rade ili i loše stvari promoviraju? Pa prije svega je važno u cijelom kreiranju sadržaja dobra informiranost. I ta svijest da sve što se objavi ide zauvijek na van. Znači, ja bih vjerojatno uveo predmet u škole koji se zove medijska pismenost, jer mladi trebaju imati tu osviještenost da je javni prostor i ono što se stavlja pogotovo na internet, da tamo zaista jednom kad se stavi, može ostati zauvijek, ne mora, ali to je jedna velika opasnost. Također, ljudi koji kreiraju sadržaj moraju shvatiti da ako će njihov video postati utjecajan, ako će ga pogledati vrlo velik broj ljudi, da će oni u jednom trenutku postati utjecajni, da će ljudi početi kopirati i unositi u svoju dnevnu rutinu, nažalost, njihove navike. Mislim, nažalost. Imamo velik broj kreatora koji danas dovode trendove. Mislim, ja sam djelomično jedan od ljudi koji donosi neki trend ili neku novu stvar koju će neko drugi koristiti. I ja pazim na to da je svaki video i projekt i priča posebno osviještena, da je provjerena, da cjelokupno zaokružuje neku priču odgovornosti i odgovornog nekog izričaja, ali imamo veliki problem da puno osoba na javnoj sceni koji kreiraju sadržaj da ne paze na to što stavljaju i ti medijski i cijeli obrasci ponašanja onda prelaze u društvo. I nažalost imamo istu situaciju u kojima se to reflektira na današnje društvo. Imam ja pitanje samo. Znači, rekli smo da si promovirao izbore na svojim društvenim mrežama i upoznati smo s time da su ljudi koji su slazili na izbore, znači predstavnici nekih stranaka, isto otvorili sad i Instagram i TikTok profile. Šta misliš, je to dobar način promoviranja mladima? Govorimo o strankama koje su otvorile. Da, ne kao općenitost. Ja mislim da je to izvrstan primjer promoviranja, ali su... Jesu dobro iskoristili? Nisu jer su zakasnili. Znači, zakasnili su, nažalost. Oni su te profile mogli aktivirati puno prije, jer oni su aktivirali profile 2 tjedna prije izbora, a mandat traje 4 godine. Dakle, imali su vremena od 2020. kroz cijelu pandemiju, kroz neke društvena zbivanja od rata, od pandemije, od politike koja se događala i koja je bila aktualna, jer politika ne traje 2 tjedna prije izbora, nego ona cjelogodišnja. I ovo što su napravili, to je izvrsno, ali to je prekasno. A misliš da je to dobar način približavanja mladima, zapravo važnosti izbora? Je, jer je platforma ona koju koriste mladi, dakle statistički je potvrđeno da TikTok, Instagram i ostale platforme i formate, znači TikTok videa i Reelse, gledaju mladi od 18 do 25 godina i to je ispravan način, ali opet ispravan način naravno sa nekom dozom odstupanja vremenskom, ali ne unutar 2 tjedna. No. Znači ti bi to puno bolje napravio. Ja bih zaista, ako bih to radio, ne bih to otvario prije izbora, jer to onda zaista ruši i poštovanje prema tim mladim ljudima, jer ako se vi obraćate 2 tjedna prije izbora, nonšalantno kao evo nas, ovdje smo, mi smo prisutni. Niste prisutni ste 2 tjedna prije izbora, jer je očito da je ta namjera otvaranja povezana sa činom izbora. Da. A da ste vi otvorili profil prije 4 godine i da ste kontinuitetu 4 godine nešto stvarali, brinuli o nama i govorili nam što je važno, onda bi to imalo smisla. Ovo je domaća zadaća, krumpiranje 5 minuta prije ispita. Poznato svima. Ti si isto, ti još puno drugih influencera ste išli do Brisela, imali ste nekakvu kao
radionici. Panel. Tako, to, kako je to bilo, što ste naučili? To? Ured Europskog parlamenta u Hrvatskoj i Ured Europske komisije, to su predstavništva, aktivno rade na tome da pozivaju mlade da posjećuju parlament. Ja moram napomenuti da sam ja od svojih srednjoškolskih i studentskih dana bio aktivan i mislim da je ovo moj 6. ili 7. posjet parlamentu. Mi smo tamo pozvani od strane parlamenta i komisije da promoviramo koji je rad zapravo parlamenta. Naravno sve apolitički, mi ne promoviramo niti jednu stranku, niti jednu opciju, niti jedno stajalište bilo kojih tih stranaka koji se zastupaju u parlamentu ili komisiji, već jednostavno osvještavamo važnost Europske unije i koji utjecaj, odnosno što zapravo Europska unija nama daje. Jer mnogi ljudi smatraju da učinak Europske unije nije opipljiv, da europske vrijednosti su samo paraf, da to ne postoji i da u nekim segmentima zaista nama Europska unija nije potrebna. Naravno da se ovdje promiču europske vrijednosti, ali i parlament i komisija otvoreni su uvijek za kritike i uvijek mi imamo svu slobodu da zastupamo isto i svoja stajališta i propitkujemo i budemo jednostavno otvoreni prema tom konceptu i cijeloj toj misiji koja ima za cilj promovirati europske vrijednosti. A kako si ušao u to? Pa Ured Europskog parlamenta i komisije odabire po svojem izboru kontaktatore koje će slati. Ja sam imao možda prednost u tome što sam prije imao veliki kontakt sa uredom jer sam sudjelovao na brojnim seminarima na kojem sam se prijavio. Ja sam isto samostalno tražio prije 10 godina projekte od European Youth Pressa, to je dakle medijsko udruženje mladih, koji su isto imali seminare, radionice, najviše o medijskoj pismenosti i o dezinformaciji u medijima. I tamo sam bio uključen, tako da jednom kad uđete u tu zajednicu, to je zaista jedna ogromna institucija s kojom vi onda dvostrano surađujete. Znači, to nije samo jednostrano, nego ostajete i u bazi i onda se dogode prilike poput ove. A prije sam promovirao i europske teme i početkom godine, tako da je bio logičan slijed da zapravo u Briselu nastavimo sa tim panelima. Misliš li da bi zapravo znanja koje si stekao na tom panelu mogao nekako približiti svojim videima mladima preko TikToka? To i jesam. Zapravo djelomično na početku godine sam već rekao što nas u jednom videu što nas očekuje na početku ove godine. To je bio video u kojem sam najavio koje su promjene, ne znam koje utjecaje recimo ima i odluke komisije od punjača, od nekih odluka koje će se donositi tijekom godine od tih izbora i slično. Tako da sam informirao recimo na taj način, ali to se mijenja. Znači, Europska komisija i parlament se iznimno razlikuju. Parlament je više ova parlamentarna institucija koja donosi, a komisija potvrđuje i onda ide u egzekuciju tih mjera. Tako da sve ovo što je opipljivo teoretski dolazi od komisije. Ali sve što smo tamo naučili primjenjujemo naravno redovito, informiramo se, imamo znači, cijeli taj jedan kreator pool kojim oni nama šalju informacije i mi obavještavamo javnost koliko god možemo. Ekipa, već nam je dosta vremena i proletilo. Mislim da mogli na jedan glazbeni broj, a nakon glazbenog broja čeka nas zapravo jedan izazov za Andru. Ne.
meni su u trendingu društvene mreže. Po meni su u trendingu igrice. Po meni su u trendingu videi na TikToku. Za mene su u treningu tenis i sportovi. Također, za mene u treningu isto su TikTokovi. Za mene je u trendingu skupljanje vatrica na Snapchatu. Čime? I nadam se da smo svi prepoznali ovu pjesmu. Da, to je naš Baby Lasagna, predstavnik na Eurosongu, ili je? Kako se tebi sviđa ta pjesma? Meni je pjesma jako zanimljiva jer ima neku priču iza sebe. Znači nije samo ritmična, nego je govori o nekim društvenim, ajmo reći, možda i problemu. Uzmi, da nisam znala. Evo, znači šta? Ovo još niste vidjeli. Da, sviđa mi se što je ovoga i spot zanimljiv. Sviđa mi se što je cijela pjesma pokrenula Hrvatsku, što je HRT isto ovoga dao doprinos ovom snimanju. Po Hrvatskoj taj video mi je fenomenalan. I cijeli taj koncept oko te ludnice eurovizijske, mislim, sad sve više i više ovoga, baš sam uzbuđen što će biti. Jesi popratio možda i druge predstavnike? Jesam, sviđa mi se, na kladionicama to ovoga je onda uvijek ovoga mrtva trka, iako nekad te kladionice nisu odraz onoga što misli ovoga publika. Meni je žao što je taj sistem glasovanja na Euroviziji nažalost takav da i dalje se pola daje publici, pola žiriju i onda nažalost se gleda uvijek neka glazbena sposobnost. Čekaj, o čemu on priča? Rim Tim Tagidim, cijeli taj spot, cijela priča. Ali to će nam morat Baby Lasagna reći kad nam dođe u emisiju. Nakon pobjede na Eurosongu. Da Baby Lasagna dolazi, da, potvrdio je nakon Eurovizije da će biti perfektno. Sad mora, sad je gotovo, sad ne. Hoćemo se mi malo vratiti na naš izazov. Joj, meni nije dobro sad. Budući da si malo prije spomenuo kako voliš promatrati i tako imitiraš zapravo. A još si i novinar. Tako je. U ovo proteklo vrijeme u razgovoru s nama misliš li da možeš malo nas izimitirati? Nas imali dobro. Nas nisi puno dobio. Ova strana ostaje. Wow. Ne mogu, zato što... Znači, tako izgleda tvoje promatranje. Znaš zašto ne mogu? Zato što... Ja ti ne mogu da sad ga te gledamo. Tebe bi čak i mogao, jer mislim više sad čas. Ne, Paola mi je ne mogu vjerovati da ima, koliko mi je, 20 godina. I ima glas koji je artikuliran i ja ne mogu. Ja mogu samo tu glumiti da sam profesionalni radijski voditelj i bio bih ti. Nemam daljnjih komentara. Okay. Izazov je super, ali morat ćemo ići u smjeru. Dobro, kako općenito kao novinar gledaš na nas mlade wannabe novinare? Wannabe, pa mislim da jesi novinarka s obzirom da ovo ide uživo, pa wannabe nisi. Pa gledam na vas kao ambiciozne ljude, mislim da je puno karaktera u ovoj sobi. Lijeva strana tipa na mobitel dok traje emisija, desna je koncentrirana. Mislim da je super da se angažirate i da mladi trebaju shvatiti da su mediji jedan iznimno važno sredstvo informiranja i da ne treba zapostavljati radio kao medij, televiziju pogotovo, koja je jedina moja ljubav, ali tradicionalni mediji dalje imaju šansu pored svih društvenih mreža i mislim da ako mladi se informiraju na taj način da će upiti isto jako puno informacija i profitirati od toga u vlastitom nekom daljem razvoju. Je to, mogu se ja kratko, to imitiranje. To imitiranje, jel to tebi dolazi nekako spontano, jel na tome radiš ili... Pa to je više, ajmo reći, neko iskustvo u društvenim zbivanjima. Znači ja imitiram kada idem u taj pristup, to su uglavnom ljudi koji imaju neka općenita zanimanja, koji su uvijek neki društveni fenomen. Znači, nišno su to, autobusni kolodvor, recimo, ili blagajnice u trgovini, ali to su sve neke specifične situacije koje meni, na primjer, su ostale u sjećanju da se ponavljaju. To isto mora biti obrazac ponavljanja. Ja neću imitirati nešto što se meni dogodilo. Mislim, to meni možda može biti smiješno, ali ja procijenim da je zanimljivo kada na autobusnom kolodvoru preko staklenog zida pokušavate uspostaviti kontakt s nekim kome ne radi mikrofon i slično. Znači to je neki taj fenomen, ali da, to dolazi stvarno isto spontano. To su ponavljajući obrasci. Ove neke stvari koje sam emitirao su stvari koje sam ja osobno doživio u nekoliko navrata i onda sam dovoljno siguran da se to ponavlja i da.
Da. A jesu ti se ljudi kao prepoznali tome da pišu onak hate komentare ili su zapravo svi Da, komentari? ja imam jedan problem, odnosno prednost, ja baš hejtera nemam. Tako da, šalim se, ne želim da se ovoga jave, ali publike, da. Oni jednostavno prihvaćaju to jer ja isto nemam vulgaran pristup i pazim na to da pristup nije vulgaran. Znači, bilo kakvo prostačenje, bilo kakav neki narativ koji ide u smjeru ismijavanja je za mene isto osobno nepoželjen. Ja ne želim ismijavati zanimanje šalterskog službenika, jer je to važno zanimanje. Ja želim pokazati koliko je to zanimanje, recimo, čak i degradirano u nekom prepoznatljivosti. Znači, te žene i ti ljudi i svi koji rade na tim šalterima zaista daju sebe u taj posao, a mi možda nekad to shvatimo nekako olako jer nam je samo bitno da što brže odradimo. I onda je to prepričano na jedan, naravno, šaljiv način, ali nikako da nekog ismijava i jako pazim da nema vulgarnosti, da je narativ jako čisti, da je pozitivan, da je inkluzivan i da nema nikakvog vrijeđanja, naravno prostačanja i sličnog. To je isto dosta specifično jer bilo što kod mene na profilu ima, za mene osobno mora imati neki standard. Ja sam uvijek bio naučen da pratim novinarske kodekse i da se nekako držim da to bude prilagođeno svima, tako da je pokušavam ciljati publiku 9 do 99 i ne želim nišno samo otići na Gen Z ili na neku stariju generaciju koja će to razumjeti i kažem, taj narativ je najbitniji. A dobivaš li možda neki feedback? Naprimjer, evo, sad osvrnimo se, imitirao si tete s blagajne. Dobivaš li možda neke poruke od njih, hajme, ovo je super, ili možda što bi mogao još snimiti? Da, najveći problem je zapravo odlazak u te trgovine koje sam imitirao, jer ja u te trgovine ne mogu otići, a to traje 20 minuta, jer me svi raspoznaju. A drugi feedback koji dobijem, osim tog uživo, je taj da ljudi imaju konstantno neke nove ideje. Ljudi pišu, meni se dogodilo ovo, meni se dogodilo ono, to je sve super. Samo što to je toliko već sad postalo i toliko ima ideja i toliko svi zapravo rade istu stvar, da pokušavam opet otići u onu nišu da nađem nešto što opet niko nije, nego da bude prepoznatljivo. I mislim da su te neke dosjetke iz mojih videa, nesebično kažem da su postale dio neke, pa čak i pop kulture, nekad se zna dogoditi da neko kaže neku rečenicu koja je tipična za taj dio koji sam ja imitirao, što je smiješno, ali evo, drago mi je da je feedback pozitivan i da su ljudi oduševljeni. A koje su sljedeće ideje? Nadolaze? Puno ih je. Mogu otkriti da je sad u duhu Eurovizije će biti sadržaj posvećenom Euroviziji. To je s jednog posebnog mjesta i sad neću dalje otkriti. Dalje moramo pratiti. Vidimo. Biće zanimljivo, ali planiram nastaviti u istom tonu. Naravno, kvaliteta ostaje broj 1 i važno mi je da opet bude ono što niko nije vidio, doživio ili možda čuo. Uspijevam zadnje vrijeme, evo, neki projekti koje sam radio i videi su zaista imali ogroman odaziv, to su pregled od preko 500,000 ljudi i zaista kad pogledam te brojke i vidim da su ljudi oduševljeni, da su to zaista, da na 500,000 ljudi, znači 52,000 ljudi klikne i još i like, 1,000 ih komentira, 5,000 proslijedi, znači to je odmah već povratna informacija samo takva da ih to zanima. Daje li ti to dodatan vjetar u leđa? Da, ja jako pazim da su videi kvalitetni i naravno ne mogu utjecati na algoritam. Kod vjernika je Biblija, u društvu je zakon, a na društvenim mrežama je algoritam. I taj algoritam je grozan jer on nažalost dirigira sve, ali sam ja isto shvatio da ako je neko uvjeren, a ja sam uvjeren u kvalitetu nekog videa, da će on i na algoritmu uspjeti i da će se plasirati na što veći broj ljudi. Ali to mi sad ne predstavlja toliko velik problem, jer ako sam ja zadovoljan da i 2,000 ljudi lajka video i da ih 10,000 pogleda, to će meni biti dovoljno i odlično. Ali uvijek ciljam na više jer volim jednostavno da dopre do što većeg broja ljudi, jer ta povratna informacija je super. A jesi ikad kao snimio neki video i bio si kao, ok je, ali si ga sve nastavio? Da. I je li prošlo isto dobro ili bio osjetiš tako? Prošlo je još bolje i to je najgori problem za uvijek što osobe koje misle da će proći izvrsno, da ne prođe i obrnuto. Naprimjer, prošle godine sam išao u Laponiju posjetiti Deda Mraza i to nikog nije zanimalo, jer očito su svi shvatili da Djed Mraz ne postoji. Ali onda sam, radio neke projekte koji su bili recimo zanimljivi u smislu, arhitektonske neke građevine ili vidio sam neki sat koji mijenja boje i ima lampice i tako se vidi vrijeme.
taj video dođe do 500.000 u 3 dana. Ja gledam, mislim, A Djed Mraz, ono. da, kao, zašto vas zanima neki sat na ulici, a ne Djed Mraz? Dajte mi objasnite. I onda je to malo fascinantno, ali oba videa su prošla u redu i to je sve super, ali naravno ne može se na publiku baš ne mogu ga predvidjeti što će baš svi znati, ali obrazac već koji ljudi vole, ga znam. Ajde. Slobodno ako želiš. Ajde, spomenuo si svoja putovanja. Koliko zapravo često putuješ i vidjela sam na videa gdje ste kao rekao za ona Isuse, ne mogu pričati, štedljiva putovanja. Štedljiva putovanja, da, ja sam recimo to započeo prošle godine kad sam išao u Ameriku, u New York. I taj video isto prvi bio, htio sam ga napraviti da je baš zanimljiv i rekao sam idemo u New York na 7 dana za manje od 1000 eura i onda sam objasnio kako zapravo ta putovanja ne moraju biti skupa, za koja svi misle da će doći ne znam koliko tisuća eura i da mi možemo, da postoji mogućnost znači jeftiniji smještaj, da ovo su trikovi za karte, ovo su trikovi za javni prijevoz. I privlači me ta isto mogućnost da mogu ljudima objasniti da nije sve u novcu i osobno ne volim pokazivati taj neki raskoš. Postoje influenceri i content kreatori koji da, pokazuju raskoš, jednostavno njima je u interesu da mladi vide da su oni raskošni, bogati, da raspolažu nekom svotom novaca. Meni je iskreno u interesu pružiti vrijednost ljudima kako mogu štedjeti, kako priuštiti si putovanje, jer ako si mogu priuštiti putovanje dobit će neku emociju i nešto. Znači, meni je važnije da neko možda s mojim savjetom dođe do toga i meni dan danas, evo, nakon 9 mjeseci skoro objave tog videa, dolaze poruke, Andro, molim te mi reci kad je najbolje za New York, reci mi gdje znači, da pravi sam sebi nažalost problem da me ljudi jako često kontaktiraju za te neke stvari, ali naravno odgovorim svakom. Jel odgovaraš često fanovima? Da, odgovaram, ali sad je to postalo zaista iscrpljujuće jer ja ne mogu zaista svakom fizički odgovoriti. To kada se dogodi neka situacija, kada dobijem neki smiješan story, ja razumijem tu povratnu reakciju i pokušavam maksimalno i odgovoriti i lajkat, ali nekad dođe na story 500 reakcija u roku od 10 minuta i moj mobitel se zblasira i ja ne mogu otvoriti SMS poruku, kamoli odgovoriti nekome, ali da, pokušavam komunicirati dvostrano, ali mislim da je u redu ako mene neko prati da ja toj osobi pružim isto neku dozu mene u smislu savjeta, privatnosti ili neke druge stvari koje ta osoba traži. A ovako kad si, jel ti želiš nešto pitati? Pa kao, mislim, opet nas prozivaju di su Hilson i to smo mi, ako niste znali. Kaže da nas pozdravlja Minja, pozdrav za tebe. Minja, bok. Ma ja sam htio samo pitat, se vratiti još na temu iz prošlog dijela emisije, dakle o Europskoj uniji i to da mladi ne vide vrijednosti Europske unije kako bi mogao promovirati Europsku uniju i to glasanje na ovom TikToku. Mislim, šta bi još mlade uopće moglo zanimati u Europskoj uniji osim, ne znam, Erasmusa ili tih stvari koji se direktno tiču? Dakle, Erasmus i mobilni internet nisu jedine dvije stvari koje nam Europska unija pruža i to i mladi isto moraju shvatiti. Naravno da je Erasmus jedno važno poglavlje u svačem životu, ja bih pozvao ovim putem isto sve koji sad kreću studirati ili koji su čak i završili sa studiranjem, postoje Erasmus projekti koji se financiraju i nakon studija, znači to je jedan isto široki spektar, nije samo za vrijeme studija, ali generalno kada mladi krenu raditi, kad krenu na tržište rada, Europska unija je nama omogućila da mi imamo tu mobilnost, da doslovno ako želite raditi, ako želite steći neko iskustvo, da otiđete u drugu zemlju, steknete neko iskustvo i vratite se kod kuće s tim iskustvom. Europska unija je omogućila toliko nekih infrastrukturnih stvari kojih mi i sami nismo svjesni. Ja recimo uopće nisam znao da je pola nekih zagrebačkih, sad govorim primjer, zagrebačkih autobusa na plin sponzorirala Europska unija. Dakle, neke stvari zaista dolaze iz tih nekih, to se zovu kohezijski fondovi, I mislim da mladi čim krenu na tržište rada da se trebaju što više informirati koje mogućnosti mogu iskoristiti. To zvuči sad opet kao neka fraza koju svi koriste, iskoristite Europsku uniju. Ja zaista mislim da to treba govoriti još više. Europska unija samo daje, oni daju financiranje, oni daju mogućnosti. Na nama je samo da to ugrabimo. Mi apsolutno ništa ne moramo davati nazad, osim naravno nekog doprinosa koji je zagarantiran ako se želite uključiti taj projekt, ali to je toliko mogućnosti. Znači, mladi danas, ja mislim da od svih tih nekih stvari su važne istaknuti recimo centri za mlade. U Rijeci, u Splitu sada se grade takvi neki hubovi koje mislim da čak i u Zagrebu neće ih Zagreb vidjeti koliko će ti mali gradovi izrasti u neka tehnološka središta. Mislim da je Europska unija isto važna jer
upravo tim manjim gradovima u Hrvatskoj pruža prosperitet da ostanu tamo. Većina mladih koji završe studiranje, ili sad ako nas neko sluša iz Splita ili Zadra ili nekih drugih dalmatinskih gradova, tamo i dalje postoji ta stigma, mislim, to moram naglasiti jer mislim da je to važno, Zagreb on je metropola i on je neko poslovno središte Hrvatske, ali Zagreb nije sve. Nije jedan, da. Znači, ja sam isto Zagrebčanin, rođen sam ovdje i baš sam purger, ali Zagreb nije centar Hrvatske. Znači, svi ostali hrvatski gradovi imaju toliko da ponuditi i mislim da je Europska unija u zadnjih 10 godina, upravo u tih 10 godina, skoro će sad biti koliko? 13, 14, znači 11 godina, pružila upravo to, da se ti mali gradovi razviju. Ja kad se sjetim malih gradova prije tih 10 godina, to je bilo u zaista katastrofalnom ruhovnom stanju. Sada kad pogledam neka manja sada su i Rijeka dosta za studiranje i to sve, dosta ljudi znači, iz Zagreba. Ja ne znam jeste vi, evo ja se sad ježim, ja sam prije nekoliko mjeseci vidio kampus na Dubrovačkom studiju. Ja se želim se vratiti u studentske dane da odem tamo studirati. To izgleda kao futuristički kampus. Znači, to da vi imate osiguran kvalitetan smještaj, kvalitetan studij, more pred sobom. Znači, ja ne znam da li osim te 3 stvari nekom nešto drugo treba za osigurati. Jel misliš da to privlači i strane studente u Hrvatsku? Da, to Erasmus studenti uglavnom kada ciljaju, ne ciljaju Zagreb, ciljaju Dubrovnik, Zadar, Split, Rijeku i Pulu. I upravo mladi kad vide te Erasmusovce koji dolaze iz drugih zemalja i kad dođe neka Španjolka, kad dođe neka Francuskinja koja isto ima svoje more i dođe u Hrvatsku studirati na Erasmus i njoj fenomenalno i želi ostati, onda se vidi taj utjecaj. Ali kažem, smatram da je Europska unija u ovih, neskromno smatram da je u 11 godina učinila zaista iskorak u ono najvećem mogućem smislu sa razvojem manjih sredina. Nažalost, i dalje neke sredine propadaju, ali činjenica je da je u Zagrebu jednako kvalitetno se može živjeti kao i u Rijeci, u Zadru i u Splitu. I više ne postoji taj Zagreb i eto, to je možda malo skandalozno, ali koliko god ja poštovao Zagreb kao grad, moram reći da su ostali gradovi isto iznimno važni. Ali to nešto možda šta bi moglo tebe vidjeti. Da se preselimo neki drugi. Ne, taj neki baš povratak i to. Aha, povratak. Ja svi znam da živite u Berlinu, jel fali? Meni nedostaje uglavnom s kulturološke strane neki naš mediteranski pristup, vrijeme i mi zapravo nismo ni sami svjesni isto u nekim stvarima koliko dobru hranu imamo, koliko je kvalitetno vrijeme, možda ovo 2 dana u Zagrebu, svi su na aparatima jer misle da neće sunce ponovno biti. U skandinavskim državama na sjeveru, znači nema sunca od 1.11. do 1.4. Ne postoji sunce, znači doslovno kad se dogodi sunce to je nacionalni praznik. Da, šokiraju. Da, šokiraju se kao postoji. Pije se zaista, tamo je kampanja za pijenje vitamina D, mislim morate šopati tabletama da opstanete u glavi. I mislim da obzirom na sve te neke druge stvari koje vani su možda nedostatak, mislim da svaka mlada osoba bi trebala iskoristiti mogućnost da čisto ode van i vidi kako je živjeti. Jer sve što uvijek vani naučimo i vidimo možemo uvijek donijeti kod nas doma i bit ćemo bolji i bogatiji. U našoj vlastitoj državi se isto možemo obogatiti, ali kada vidimo kako funkcionira Europa koja ima Europa ima repozitorij država od ne znam koliko njih, znači preko 20 država je na teritoriju Europe, imamo mogućnost ići u bilo koju od tih država. I ako ne iskoristimo tu mogućnost, mislim da ćemo biti na gubitku i mislim da svako treba iskoristiti barem jedan Erasmus i jednu razmjenu. Može, evo s ovim pametnim riječima smo zapravo došli do kraja. Tijeće sat, pune se crte, to nas gleda. Evo, ja bi samo htjela najaviti natječaj koji zapravo poziva učenike od 1. do 4. razreda srednje škole iz cijele Hrvatske, koji se zove Svijesti, snimi, reagiraj, nasilje ne ignoriraj, gdje zapravo trebate snimiti video koji ne bi trebao trajati dulje od 3 minute i poslati ga u razdoblju od 8. travnja do 15. svibnja, a za sve više informacije nađete na društvenim mrežama Djece medija. Evo i sad možda nešto kao zaključak, zašto bi mladi trebali izaći na glasanje za EU izbore? Mislim da smo ovim izborima pokazali da su se mladi probudili, pa nemojmo zaspati jer nas ove godine čekaju još 2 izbora, ako se nešto dogodi i 3. I smatram da evo ovaj odaziv i one fotografije i slike iz Varšavske dokazuju koliko je
aktivnost mladih na izborima ojačala i neka shvate da je zaista svaki glas, svaki listić, svako zaokruživanje broja kemijskom važno, jer on odlučuje u kojem će smjeru ići dalje. Na europskim izborima je izbor sužen i zaista možete promotriti koja opcija vas zanima, a i detaljno u kojem će obliku ta opcija koju odaberete djelovati. Dakle, mogu se informirati na jako zanimljiv način. Neka prate službene stranice od parlamenta. Sad sa ovim pametnim rečima završavamo. I za više informacija zapratite Glas mladih. Andra, hvala ti što si nam I danas TikTok bio. emisiju Trend. Hvala vama. Tonac nam je danas bio Damir Mužinić, a za Facebook stream bio je zadužen Ivan Šimec. Vidimo se sljedeći tjedan. Da.